Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju Za kormilom. Moj današnji gost je načelnik općine Lipovljani, gospodin Nikola Horvat. Gospodine Horvat, dobar dan i dobrodošli na Mrežu TV. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i svim gledateljima Mrežu TV. S obzirom na to da smo na početku 2022. godine, predlažem da otvorimo emisiju s vrlo važnom temom, to je proračun za ovu godinu. Na sjednici vijeća izglasan je proračun. Što će biti prioritet u narednom razdoblju i kolika je naravno visina njegova? Pa tako, evo, usvojili smo dakle, proračun općine Lipovljani u iznosu od 35 miliona kuna, što je do sad najveći plan proračuna za općinu Lipovljani. Prošle godine smo imali nešto manji, iako nije u tom iznosu realiziran zbog određenih stvari. Ali evo, ovaj je svakako planirano, dakle, realan. Neke projekte smo prenesli iz 21. u 22. godinu, poput izgradnje dječjeg vrtića 7,5 miliona kuna, poduzetnička infrastruktura, koji su kapitalni projekti, dakle, samo evo, ta dva projekta iznose više od 10 miliona kuna. Zbog toga je takav veliki iznos planiran za ovu godinu, ali naravno on sadrži i sve ostale komponente od socijalnih, dakle, usluga, od financiranja školstva, od jačanja gospodarstva, zaštite spašavanja. Naravno, tu su i održavanje i izgradnja komunalne infrastrukture. Tako da smo opet obuhvatili sve najbitnije komponente, dakle, za bolji standard naših sumještana. I evo, nadamo se da ćemo ih uspjeti i u što većoj mjeri realizirati. Naravno, to ovisi o mnogim dakle, razlozima, prije svega izvorima financiranja kako nacionalnih tako i EU fondova, ali s obzirom evo, na otvaranje i nove financijske omotnice EU fondova, nacionalni plan oporavka i otpornosti i tako dalje. Dakle, bit će puno mogućnosti za puno prijava, tako da smo evo, upravo i prošlu godinu u većini posvetili izradi projektne dokumentacije u glavnini kako bi imali što više spremnih projekata za ovu godinu i kako bi ih mogli čim se koji natječaj otvori i prijaviti na isti. Ali naravno da nismo ni zaboravili na realizaciju, na izgradnju, dakle i izgradnju komunalne infrastrukture. Tako da evo, dakle, sustavno radimo svake godine, dakle, ne samo u izbornoj godini. Znamo da je prošla godina bila specifična, ali evo, mi svake godine, dakle, imamo svoj plan, kontinuitet, tako i evo i za 22. godinu. Vratit ćemo se još malo na ove projekte. Jedna od najvažnijih investicija je svakako novi dječji vrtić, međutim vi ste nedavno završili i adaptaciju i opremanje postojećeg dječjeg vrtića. Jesu li se mališani već vratili u taj novouređeni prostor? Tako je, evo, jako planiramo izgradnju posebno novog dječjeg vrtića sa jaslicama, što još uvijek nemamo. Mi smo krajem godine krenuli i u realizaciju, odnosno adaptaciju postojećeg dječjeg vrtića, čije radove je sufinanciralo i Središnji državni ured za demografiju i mlade sa iznosom od 300 tisuća kuna. Tu valja napomenuti da smo naknadno dobili još 220 tisuća kuna od istog središnjeg ureda, na čemu evo iskreno zahvaljujem. Dok je ostatak sufinancirala općina Lipovljani, dakle sa tim iznosima, dakle, ukupan iznos projekta je bio 800 tisuća kuna, gdje smo kompletno rekonstruirali unutrašnjost prije svega, dakle, prostorija od prostorija gdje djeca borave, dakle, od zidova, elektroinstalacija, stropova, sanitarni čvorovi, posve novi, nova kuhinja, a dakle, sve kompletno novo. Uz to smo još odradili i pojedine vanjske radove na obnovi fasade, izradnja nadstrešnice, sekundarnog prilaza objektu i tako dalje. Tako da evo imamo, možemo reći, puno, puno bolji i kvalitetniji standard za naše mališane. I ono što me veseli, da evo upravo od evo,
ponedjeljka, dakle u novoj godini oni su krenuli u nove prostorije. Tu valja napomenuti da su radovi dosta kasnili, što zbog okolnosti vezano za pandemiju i tako dalje, što zbog samog izvođača radova, naravno za što je izvođač i penaliziran, ali to se događa, to je nešto, ajmo reći, normalno što se događa u tom sektoru. Nama je najbitnije da ono što je trebalo napraviti, da je to napravljeno. Evo i da sad imamo potpuno nove prostorije, ali kažem, ono čemu se mi nadamo, dakle, izradnji posve novog objekta dječjeg vrtića, dakle, gdje će dobiti i veći kapacitet, dakle, više djece, gdje ćemo dobiti i jaslice, gdje će biti nova zapošljavanja, dakle, više stroki benefit, tako da, evo, gledamo i u tom smjeru i nadamo se da ćemo, evo, putem ovih EU fondova i taj projekt realizirati. Novi dječji vrtić koji ste upravo spomenuli, kako je to zamišljeno? Kada bi taj objekt mogao ugledati svjetlo dana? Koliko će vremena biti potrebno da bi to sve sjelo na svoje mjesto? Pa evo, mi smo taj projekt prijavili prošle godine, dakle, na mjeru 741, na EU fondove. Rezultata još službenih nema, iako prema onim inicijalnim, dakle, rezultatima nismo u onih 15-16, dakle, prvih koji će biti odabrani. Zbog kriterija bodovanja, tu možemo reći, možda mi se možemo slagati ili ne, ali evo, manjak bodova smo dobili, dakle, ocjenjivalo se sa 5 bodova za izgradnju novog objekta, recimo 10 bodova za rekonstrukciju postojećeg. Tako da evo, na toj stvari smo izgubili, dakle, bodove, zbog čega nismo ušli u onaj uži krug, ali ono što nas veseli da je evo za prvi kvartal, dakle, ove godine najavljen novi natječaj iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, gdje je i puno veći fond, dakle, gdje će biti veći iznos financiranja upravo za dječje vrtiće i gdje ćemo ponovno prijaviti taj projekt. I evo, sukladno tome, zaista se nadamo i očekujemo da ćemo do kraja godine možda već imati poznate i rezultate kako bi mogli pristupiti samoj realizaciji. Mi se jesmo potajno nadali da ćemo već ući i u ovom natječaju, dakle, u uži krug, ali zaista bilo je više od 130 prijava projekata, dakle, svi sa dječjim vrtićima. Mali je bio fond, mali 80 miliona, ali evo, s obzirom da su to sve projekti po 5, 6, 7, 8, 9 miliona kuna, naravno da se on brzo ispuca i tako da ulazi u uži krug samo 15, dakle, projekata. Tako da evo, nadamo se da ćemo dobiti priliku i u novom natječaju i da ćemo do godine imati i novi objekt. Imate i dvije poduzetničke zone. Kako biste trenutno opisali poduzetničku klimu i evo, na koji način planirate još bolje ojačati gospodarstvo i privući investitore potencijalne? Pa svakako jedan od najvažnijih segmenata za svaku lokalnu samoupravu je upravo gospodarstvo i nastojanje jačanja gospodarstva, pa tako i u općini Lipovljani. Jer to je ono što otvara nova radna mjesta, dakle, i što omogućuje našim stanovnicima da ostanu na području općine, dakle, uz određene ostale mjere, ali evo, ovo je svakako jedna od osnovnih. Mi imamo dvije zone koje su predviđene, dakle, i za proizvodnju, dakle, Blatnjača i Hatnjak. Trenutno u zoni Hatnjak planiramo sunčanu elektranu veličina 10 MW koju, dakle, izrađujemo u suradnji sa HEP-om, dakle, ta dokumentacija već u izradi, dok evo za Blatnjaču, dakle, planiramo za dolazak investitora, za otvaranje novih proizvodnih pogona, poslovnih objekata koji će svakako otvarati nova radna mjesta. Tu treba napomenuti da općina, dakle, ne otvara radna mjesta, već stvara preduvjete
za dolazak investitora, a svakako je jedan od preduvjeta je i izgradnja komunalne infrastrukture, dakle poduzetničke infrastrukture u smislu izgradnje prometnica, dakle elektroinstalacija, vodovodne, kanalizacijske mreže, plina, struje, vode i tako dalje. I to je ono na čemu mi sad radimo, dakle u smislu izrade projektne dokumentacije. Na tome radimo već više od godinu dana i to svakako treba napomenuti da je to jedan dugotrajan proces, dakle od samog projektiranja, od izrade raznih potrebnih studija, s obzirom da se nalazimo na području koje je obuhvaćeno ekološkom mrežom Natura 2000, dakle tu je potrebna izrada i elaborata zaštite okoliša i tražiti mišljenja javnopravnih tijela o utjecaju zahvata na okoliš, pa po potrebi tih mišljenja, dakle možda ići na glavnu ocjenu, dakle što još produžava sam postupak kako bi došli do ishođenja lokacijske dozvole. Tako da evo, trenutno smo na tom dijelu, dakle skupljanja, dakle prikupljanja mišljenja javnopravnih tijela i evo, ovisno o tim rezultatima, vidjet ćemo da li možemo ići na ishođenje lokacijske dozvole, samim time nakon toga i na građevinsku, ili ćemo morati još ići i na glavnu ocjenu o prihvatljivosti zahvata na okoliš, što se nadam da nećemo morati zbog samog postupka. No evo, kod nas je i takva birokracija, dakle i spora administracija, što u ministarstvima, što u ostalim javnopravnim tijelima, valja reći da neke postupke gdje je zakonski rok za 15 dana za dostavu takvih mišljenja, mi čekamo po 5, 6, 7, čak i 12 mjeseci. Dakle, nešto što bi trebalo biti puno prije gotovo, ali evo, pokušavamo utjecati i užurbati proces koliko je to moguće. Tako da evo, trenutno radimo na tome. Naravno da već osnovne uvjete imamo koje smo dobili sa otvorenjem izlaza na autocestu, dakle čvor Lipovljani, gdje imamo i određenu komunalnu infrastrukturu, gdje smo oslobodili i nešto zemljišta, dakle za potencijalne investitore. I evo, možemo reći da svaki tjedan imamo po nekoliko upita i evo, sutra imamo i dakle još jedan sastanak sa potencijalnim investitorom iz inozemstva i zaista se nadam da ćemo kroz te pregovore i dogovore naći zajednički jezik, dakle, i da ćemo krenuti u realizaciju i otvaranje prvih radnih mjesta u zoni. Spomenuli ste i komunalnu infrastrukturu. Nedavno ste imali sjednicu Vijeća za komunalnu prevenciju na kojoj ste već predvidjeli neke glavne prioritete u nadolazećoj godini. Što su trenutno glavni komunalni problemi? Pa dobro, Vijeće za komunalnu prevenciju, možemo reći, uz rješavanje određenih manjih zahvata po pitanju komunalne infrastrukture, više se bavi prevencijom kriminaliteta, dakle i svega ostaloga. Tako da je ono sastavljeno i od članova policijske postaje i dječjeg vrtića, škole i tako dalje, dakle i iz civilnog sektora svakako, ali ono što mi sami radimo kao lokalna samouprava, dakle kao općina, dakle na otklanjanju svih nedostataka, svih problema na komunalnoj infrastrukturi, od rekonstrukcije raznih prometnica, nogostupa, od kanalizacije i tako dalje, tako da sve rješavamo, dakle postepeno i sustavno. Naravno da je tu posla jako puno, ali i da treba dosta vremena, ali mislim da smo evo kroz ove 4 godine pokazali da imamo nekakav plan, imamo nekakve smjernice, prioritete i tako tome ih pristupamo. Dakle, mi bi najviše volili sami da možemo sve odmah obnoviti, ali naravno da to tako ne ide i moramo gledati prioritete, važnije projekte, tako da evo, prošle godine smo započeli sa rekonstrukcijom ulice Kralja Tomislava, gdje smo riješili višegodišnji problem prometovanja tom ulicom do mjesnog groblja u Lipovljanima, gdje se nisu mogla ni dva auta
mimoići, što je stvaralo velike probleme prilikom i blagdana i svih svetih, ali i samih sahrana. Dakle, sad smo tu ulicu proširili, kompletno rekonstruirali sa nogostupom, riješili oborinsku odvodnju, tako da se tom ulicom prometuje bez problema, dok ostatak, dakle, te ulice do centra Lipovljana, do DVD-a, nastavljamo ove godine. Dakle, to je projekt 3,5 milijuna kuna koji smo podijelili u dvije faze. Tu su i svakako rekonstrukcije nogostupa koji su najoštećeniji. Prošle godine smo počeli u Kolodvorskoj ulici, ove godine nastavljamo tu fazu. Izradili smo projekt za rekonstrukciju nogostupa u ulici Braće Radić, to je više od 2,5 milijuna kuna. Dakle, gdje ćemo kompletno riješiti i nogostup, ali i sustav odvodnje, kako bi se mogao taj nogostup najkvalitetnije i dugotrajno riješiti. Imamo projekte i za rekonstrukciju ulicu u nogostupa u ulici Josipa Kozarca i u ulici Svete Barbare i u Sajmišnoj ulici. Dakle, puno projekata smo napravili i to možemo reći da su to nekakvi manji projekti. Radimo na izradi projektne dokumentacije za rekonstrukciju Željanske ulice. To će biti projekt 5-6 milijuna kuna, možda i više, sve ovisi evo i o trendu, dakle cijena građevinskog materijala koji uvjetuje i ova pandemija. Nažalost, cijene su zbilja puno porasle, što svakako utječe i na već potpisane ugovore za određene projekte, a osobito i one koji su u tijeku realizacije, tako da puno je tu posla, puno je aktivnosti oko svakog projekta, ali evo, mi smo pokazali, ja mislim da možemo i da se snalazimo u svim okolnostima. Puno je posla, puno je aktivnosti, kao što ste rekli, ali unatoč tome i dalje radite. Moramo se dotaknuti i sportske infrastrukture. U planu je izgradnja četverostazne kuglane, pa evo recite nam u kojoj je to trenutno fazi. Tako je, poznato evo da smo u Lipovljanima imali staru kuglanu, imala je dvije staze koja je još 2010. godine izgorjela u potpunosti. I s obzirom na evo zaista impresivne uspjehe našeg kuglačkog kluba, naše ekipe, mislim da zbilja zaslužuju jedan posve novi objekt. Planirali smo ga najprije na mjestu stare kuglane napraviti, no za taj zahvat bi bilo potrebno još rješavati imovinsko-pravne odnose, jer je to veći objekt. Dakle, sad planiramo četverostaznu kuglanu napraviti. I nekako smo došli u razgovoru, dakle, i sa kuglačima, ali evo i sa užim timom koji radi općini Lipovljani, da ćemo krenuti izradu jednog novog sportskog centra, kompleksa, koji će biti na takozvanim linijama, dakle, gdje je sad veliko nogometno igralište, gdje ćemo u sklopu toga još izraditi i, dakle, četverostaznu kuglanu, službene prostorije za kuglački klub, automatski s time i za nogometni klub. U sklopu toga će biti i teretana, bit će dvorana za aerobik, bit će tribine za nogometni stadion. I to je nekakva prva faza tog budućeg sportskog centra. Zatim ćemo ići u izradu tri teniska terena i malo nogometno igralište sa umjetnom travom i košarkaško igralište. Naravno, u nezelenoj površini će biti još i dječje igralište, ajmo reći nekakav sporedni dio, ali zaista kad se to sve napravi, bit će jedan posve novi i svakako lijepi kompleks. Ali evo, ovaj projekt, dakle, izradnje kula, planiramo već prijaviti u ovoj godini, dakle, čim bude dostupan prvi natječaj. Projektna dokumentacija je u izradi. Kroz mjesec i pol dana očekujemo izdavanje građevinske dozvole, dakle, imat ćemo kompletno sve spremno za prijavu na natječaj. I evo, ja se radujem tome i veselim se, nadam se da ćemo uskoro imati i jedan taj novi objekt koji ne samo da će služiti našim kuglačima, zaista postoji puno interesa za kuglanje, što kod mlađe generacije, tako isto i kod umirovljenika. Dakle, svi oni vole kuglati i odlaze ili u Kutinu ili u Novsku gdje plaćaju najam. Ovako će dobiti jedan svoj posve novi prostor, tako da evo, ja vjerujem da ćemo ga uspjeti realizirati kroz godinu ili dve.
Dakle, lijepe vijesti za sve ljubitelje kuglanja, ali općenito za sve ljubitelje sporta, jer zasigurno će taj sportski kompleks puno toga pružiti. Malo ćemo se dotaknuti i turizma. Ako se ne varam, još prošle godine ste povukli sredstva iz europskih fondova za izgradnju šumsko-poučne staze, tenine staze. Kakve imate vizije za nadolazeći period? Kako dalje razvijati turizam? Tako je, evo, u postupku je dakle javna nabava za navedeni projekt za koje smo dobili 550.000 dakle, iz EU fondova, koje će biti realiziran kroz nekoliko mjeseci. Svakako potencijal turistički je jako veliki s obzirom na blizinu Lonjskog polja, s obzirom evo sad i na izlaz na autocestu koji nam dakle, otvara još puno mogućnosti. Ono što nam je sad prvi potez, dakle, a sukladno zakonu, ove godine ćemo zaposliti i direktora ili direktoricu turističke zajednice, s obzirom da još uvijek nemamo. Dakle, ja kao načelnik sam obavljao funkciju i predsjednika i direktora. Sad zakon to više ne omogućuje. Dakle, idemo u zaposlenje osobe koja će svakako biti prioritet, dakle, izraditi i jednu strategiju, dakle, razvoja u suradnji i sa Lonjskim poljem, dakle, sa Parkom prirode Lonjsko polje i sa ostalim institucijama, kako bi imali jedan smjer, dakle, i viziju, kako bi postepeno krenuli u izradu projektne dokumentacije i realizacije pojedinih projekata. Kažem, tu je prije svega blizina Lonjskog polja, tu su naši tradicijski obrti, dakle, kojih ima od OPG-ova koji proizvode od meda, suhomesnate proizvode, poljoprivrednici, dakle, sve to treba obuhvatiti u jedan proizvod, turistički proizvod, dakle, koji ćemo plasirati, odnosno s čime ćemo izaći van, dakle, i gdje onda očekujemo i dolazak dakle, posjetitelja koji će moći obići i šumsko poučnu stazu, koji će moći obići i tradicijske okućnice koje se nalaze na području općine, stare mlinove koji su bili u mjestu Piljenice, dakle, koji će se moći voziti i s čamcima na dakle, na ove solare, koji će se moći voziti strugom pa do Plesma. Dakle, tu razmatramo evo, u suradnji sa Lonjskim poljem i razvoj projekta, s obzirom da na Plesmu postoji takvi čamci, dakle, da spojimo plovni put od Plesma pa do Struga u Kraljevoj Velikoj i gdje bi se onda mogli voziti sa čamcima, dakle, i razgledavati od ptica, od Kraljeva Velika, dakle, zbilja jedna ponuda, dakle, koja će ja vjerujem ostvariti veliki interes. Tako da kad to sve upakiramo, kažem, u jedan proizvod i kad budemo mogli ponuditi posjetiteljima cjelodnevni ili višednevni, dakle, izlet, svakako vjerujem da će biti sam razvoj turizma uz lov, uz ribolov, dakle, da ćemo imati jednu kvalitetnu ponudu. Spomenuli ste i obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Ako se ne varam, biste inicirali izradu jedinstvenog registra kako bi svi oni mogli biti na jednom mjestu i kako bi se na taj način i unaprijedile njihove djelatnosti. Evo, koliko ih se odazvalo, a znamo da je dosta više od pola općine čine kod vas poljoprivredne površine. Pa tako je, mi smo krenuli samostalno u izradu takve jedne baze podataka. Jer prema starim podacima još se vodi da imamo blizu 200 OPG-ova, što je naravno za jednu malu općinu od 3.500 stanovnika jako puno. No međutim, želimo vidjeti ko se bavi, s čime sve, dakle da imamo detaljan uvid, prije svega kako bi mogli pomoći i u savjetovanju i u prijavi određenih projekata prema fondovima, kako bi mogli njih uključiti, dakle, i u razvoj turizma, kako bi mogli i lakše plasirati i svoje proizvode. Iz toga smo krenuli, kažem, u izradu takve baze podataka koja ne postoji ni na razini županije, ni na razini države. Dakle, postoji pojedini ovoga podaci, ali ovakva baza jedinstvena ne. Mi smo tek ovaj tjedan podijelili, dakle, službeno i letke, odnosno obrasce koji svi oni koji imaju OPG mogu popuniti. Ja se nadam da će i popuniti kako bi imali detaljan uvid u
u sve njih. Ja vjerujem da evo kroz mjesec dana da ćemo imati kompletiranu tu bazu podataka i gdje ćemo dalje onda nastaviti sa aktivnostima i daljim planovima. Tako da evo, svakako vjerujem da ih ima više od 100, dakle koji su aktivni. Vjerujem da ih ima i puno više, ali možda nisu toliko aktivni, možda imaju OPG otvoren samo zbog određenih stvari, ali evo to ćemo vjerujem sve vidjeti kroz ovaj anketni upitnik i kroz popunjavanje obrasca. Evo, s našim poljoprivrednicima smo došli lagano i do kraja emisije, vrijeme nam je iscurilo. Hvala vam puno što ste pristali biti naš gost. Hvala vama. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja emisije. Ostanite uz naš program i srdačan pozdrav.